Ne, to. I kad počne nešto da krči da devola, onda više... Viš, baš zato staju s njega. Da, da. Blagosloven Bog naš, svagda sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hljeb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svoje. Bože ročelovječeski obrete spasenije, toboju da obrašćem raj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, dragi mi život onim Tvojim duhom. Amin. Sinje i prisno i vo vijek i vjekova mi. Noći iza Tvoji Gospodi ideže svi svijat. Boris Milošević u ime Srpskog narodnog vijeća. Evo danas, poslije 27 godina, ja zahvaljujem vam svima koji niste zaboravili za ove godine da dođete danas i odate pijetet žrtvama među kojima su i moji roditelji, stric i komšije. Za ovih godina bol je prilično nestala, tuga mislim da nije i možda se pojačava. Tuga je zbog toga što ove godine nema među nama jedne koja je sa mnom polagala vijenac, Milica Berić. U ovim godinama postavljam si pitanje da li će dogodne biti iko ispred rodbine stradalih. I tu mi se nameće također tuga. Tuga je kad vidim rasvjetu koja sve to više osvjetljava osmrtnice na vratima u kojima nema niko. Ona je bila posljednji stanovnik ovoga zaseoka, koji je bio najbrojniji u selu Varivode. Mi smo sada, povremeni, dolazimo ovdje. Čak se postavlja pitanje da li će neko
od naše djece biti prisutan. Vjerovatno još šeću, iako prethodni govornici su to za ovim mikrofonom često spominjali da takav zločin ne smije biti nekažnjen, ali do dana današnjega meni nije poznato da su oni osuđeni, da izdržavaju kaznu. To je govorio i predsjednik Republike, dr. Ivo Josipović. Premijer je bio prije nekoliko godina. Sve to skupa, traženje neke satisfakcije kroz ovaj period obeštećenja trajalo je 17 godina. Da li je ta bol za to vrijeme jenjavao ili je potencirao još veću bol, prepuštam da vi prosuđujete. Meni često puta komšije govore da su se pomalo ovi skupovi pretvorili pomalo u politiku. Zato sam htio reći upravo ovo što me rastužuje zbog ovih činjenica, da ne nabrajam dalje još neke. Eto, toliko sam htio. Hvala vam svima. Ja bučila pije vode sa pojila. Osviće rujna zora, sve do mora sa šatom.